Pozdrav svima, ekipica. Evo, pošto, kao što svi znamo, ne, znači kak se kanal zove se Croatia Apple, bio bi red da malo češće i više promoviramo domaće stvari, domaće developere i tako dalje. Pa za danas imam jednu aplikaciju, to jest igricu iUridium. Evo da ju otvorimo. Dakle, što je to u biti? To je znači iPhone igrica, to jest igrica inače legendarna igrica s Commodore 64 koja je znači implementirana za iPhone, znači koja uopće o čemu se tu radi. Znači imamo 15 svemirskih broda koji putuju svemirom prema zemlji, kao ono da uju nište i tako dalje. A mi smo u biti igrač koji ima mali brod, kojem je znači cilj uništiti te brodove, znači da ne dođu na zemlju. Znači imamo tih 15 nivoa, to je tih 15 brodova. Cilj je znači da preživimo mi s tim malim brodićem, znači nalete neprijateljskih formacija, nekakve prepreke, torpede, znači općenito stvari na brodu i uništiti znači ove neprijatelje. I znači da dođete znači na sljedeći nivo morate uništiti što više ovih neprijateljskih lovaca, spustiti svemirski brod kako bi postavili bombu koja će uništiti brod, tako da vidite na sljedeći nivo. Ja ću vam ukratko pokazati kako to otprilike izgleda. Naravno, povezano vam je s Game Centrom i slično. Sad ne znam da li ću možda dobro igrat. Moram platiti da sve lijepo u kadru. Evo čujete ove zvukove, možda su nekima i poznati. Evo imate tu kontrole s kojima idete gore dolje, možete lijevo, desno, ubrzavati, gore dole, pucat, morate paziti na ove neke stvari. Evo, sad su me ubili. Evo imate znači 3 života. Dakle, kao što ste vidjeli, dolaze lovci, a vam imate i prepreke na samom brodu koje morate izbjegavati, naravno. Sad ću probati zabiti u neku od prepreka. Da vidimo sad neku prepreku. Daj prepreku. Evo, na primjer ovo. Evo. Izgubili smo život. Sad ne stignem sve do kraja pogledati, to jest pokazati vam kako se prelazi dalje, ali slobodno skinete aplikaciju, stavit ću vam dole link na njihovu web stranicu i na link same aplikacije, pa slobodno skinete i kažete vaše dojmove, kakva vam je igrica i slično. Evo, možete znači rezultate objaviti na Facebook, Twitter i tako da vidite, da se pohvalite kako ste uspješni i slično. I to bi bilo biti to. Tako da ako imate kakve aplikacije koje su vama super, pogotovo ako su domaće ili su namijenjene za domaće tržište, to jest više za nekakve naše prostore, slobodno predložite pa ćemo pogledati. Jer bilo bi dobro da što više promoviramo naše proizvode.